Hvala gospodine potpredsjedniče. Evo nakon riječi kolege Capaka, možda mali rezime svega onog kojim svjedočim u zadnjih godina pol dana. Sliku Hrvatske i jučer, danas i sutra mogao bih vam možda u najkraćem slučaju na sljedeći način. Sjetimo se svi trenutka kada smo željno očekivali dolazak cjepiva. Tada je bilo pitanje kada će ono biti razvijeno. Međutim, naporima cjelokupne svjetske stručne i znanstvene javnosti, ono se realiziralo. Sjetite se i vremena kada smo pohrlili i cijepili se. Nadalje, balansiranjem mjera i ravnotežom zdravlja i ekonomije osigurali smo i ovu nevjerojatno uspješnu turističku sezonu. Međutim, tada dolazi pad interesa za cijepljenje, dolazi jesen, dolaze nam crvena karta Hrvatske. Mogu se svi ljutiti na mene, ali ja ću reći ono što je istina, a to je da virus svoje žrtve nalazi među necijepljenima, najvećim dijelom. Od toga ne možemo pobjeći. Cijepljeni su u ovom trenutku sigurniji. Nalaze se na sunčanoj strani ulice. Međutim, na toj strani ima dovoljno mjesta i za sve ostalo. Stoga još jednom pozivamo sve necijepljene. Cijepite se i pridružite nam se na toj sigurnoj i sunčanoj strani ulice, jer će nam na taj način jesen sigurno biti ljepša i bolja. Da, u crvenom smo, to je na neki način i očekivano, ali potpuno, potpuno nepotrebno. Izlaz ima. Izlaz je povećanje broja cijepljenih, jer na taj način povećavamo zaštitu svih nas skupa. Vlada, stožer i svi mi skupa radimo sve da bi osigurali zdravstvenu sigurnost. Ne treba ponavljati da imamo dovoljno cjepiva koje je besplatno, koje je dostupno, da imamo cijepna mjesta, da imamo svoje liječnike obiteljske medicine. Iskoristite to, svi, poglavito stari. Evo i kolega Capak je spomenuo danas smrtnost od ove teške bolesti u Hrvatskoj i u Europi. Budimo svjesni mogućnosti da se svi razbolimo. I onako neki stručnjaci predviđaju da ćemo kad tad svi doći u kontakt s virusom. Prema tome, onaj ko misli da ga virus neće dohvatiti u krivu, to se može dogoditi svima nama. Učinimo to i zaštitimo naše živote. Dovoljno je jedan odlazak na neko od cijepnih mjesta, jedan odlazak svome liječniku i mi ćemo, karikiramo, platiti svoju najbolju moguću premiju životnog osiguranja. Sačuvat ćemo svoj život. I ono što je sad na kraju te priče meni najzanimljivije, ali na neki način i nepravedno, je to što je ključ uspjeha u rukama necijepljenih. Naime, o njima ovisi da li će svi ovi naši zajednički napori do sada pasti u vodu ili će biti pozitivni. To je ono što je jako važno, potrebno spomenuti. Ako ne vjerujete meni, jer jučer sam dobio na presici to pitanje, ako ne vjerujete znanosti, vladi, stožeru, a vjerujte onda matematici. Matematika vam je vrlo egzaktna znanost. Brojevi govore sve. I ponovit ću ono što je prisutno u ovom trenutku, na početku četvrtog vala. Preko 81% novo zaraženih su necijepljeni. U KBC-u Split, gdje je najproblematičnija situacija sa hospitaliziranim, preko 93% hospitaliziranih su necijepljeni. Pa zar brojke doista ne govore sve? Na respiratoru je preko 90%. Ponegdje i 94% osoba koje nisu cijepljene. Matematika je vrlo egzaktna. Ne morate vjerovati meni, vjerujte njoj, vjerujte brojkama. To je ono što se događa. Svjedočimo i da najjače svjetske države poput Njemačke i SAD-a govore o tome da su na kraju financijske izdržljivosti, ali i strpljenje. Najveći svjetski čelnici govore da je strpljenje naše pri kraju i da ne možemo biti taoci necijepljenih. Na taj način svi napori cijepljenih, država, vlada, stožera, sve mjere na neki način se dovode u pitanje.
To nije dobro.